Naslovnice su naravno sve posvećene i dalje Grčkoj. Dramatična ona prošla noć koja je odrađena u Briselu kroz pregovore i sad zapravo drama se nastavlja jer to sad sve treba potvrditi za početak u grčkom parlamentu. To bi se trebalo dogoditi sutra i sad su zapravo sve oči pomalo uprte prema Atenu. Hoće li ili ne premijer Tsipras uspjeti dakle uvjeriti za početak svoje koalicijske partnere u Sirizi, a onda nakon toga ako bude potrebno i tražiti potporu oporbenih stranaka da bi zapravo ono što je obećao u Briselu grčki parlament i potvrdio. E, podsjeti nas što zapravo oni moraju? U suštini zapravo ono što se sada čini kao veći problem je to da ono što su odbacili na referendumu sad su pristali na više. I to je ono što zapravo zabrinjava sve kako će i na koji način Grci reagirati. To je ono što je u ovom trenutku teško predvidjeti. Dakle, u suštini oni su pristali na bolne reforme. Nešto od dogovora je procurilo van, još uvijek ne previše. Dakle, formirat će se taj jedan posebni fond u kojem će biti 50 milijardi eura kojim će upravljati stranci. U taj fond zapravo ulazi grčka imovina. Ono što jest sporno je da će polovina tog fonda zapravo iće naravno onda privatizacija sve te imovine koju će nadzirati stranci, prije svega Europska unija, ali onda će zapravo samo polovina od toga se natrag vraćati i investirati u grčko gospodarstvo. Oni su dobili stečajnog upravitelja, otprilike, čini mi se. Otprilike prevedeno, može se to i tako reći. Da, tako da svakako ne predstoje im lake godine, dakle njihov oporavak bit će vrlo težak, bolan i dugačak. Oni su već 6 godina u teškoj krizi, a ne nazire se baš tome kraj. Međutim, ovo je bilo biti ili ne biti, dakle to su bili uvjeti na koje se moralo pristati da bi se nastavila primati ta financijska pomoć, odnosno da bi se zapravo i dalje nastavili zaduživati. Tako da vrlo, vrlo teški dani su pred Grčkom. Europa čini mi se nekako odahnula. Dakle, Europska unija je u kompletu odahnula jer je dogovor kakav takav. Sad se nekako sve manje govori o tome tko je tu pobjednik, a tko poražen i nekako se baš ne ulazi suviše u suštinu stvari. Međutim, nekako se odahnulo da je taj dogovor postignut, da je taj famozni Grexit izbjegnut, barem za sada. I da je Europa sačuvana. I da je eurozona ostala. Drugo je cijela. Pitanje sada je li propala ta europska solidarnost na kojoj zapravo počiva Europska unija. Pregovori su bili jako burni, evo cure po medijima, koga zanima, dakle i detalji sa tih pregovora, kako je to bilo dramatično i šta se sve jednim drugima izgovaralo iza zatvorenih vrata. U jednom trenutku je zapravo eurozona bila podijeljena. 9 ih je bilo za Grexit, 9 protiv Grexita. Međutim, na kraju se ipak postigao kompromis i jednoglasno je odlučeno da se Grčka pod svaku cijenu zadrži u eurozoni. Svakako, ono što nas zanima je kako će se sve to reflektirati na stanje na financijskim tržištima. Nemojmo zaboraviti, i Hrvatska se mora zaduživati. Sad smo se zadužili na domaćem tržištu 6 milijardi eura, ali mi ćemo se do kraja godine morati još zaduživati kako bi financirali dospjele obveze. Dakle, nije svejedno hoćemo li se zaduživati po kamati od 3% ili po kamati od 4,5% ili 5%. Tako da svakako i u Hrvatskoj je važno pratiti što se događa.